Hvala Isus i Marija, prije početka od srca hvala svima na svakom lajku, komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje. A sada krenimo. Da, novi val uzeo je 73 milijuna života. No o čemu mi zapravo pričamo? Pričamo o onome o čemu nitko ne govori, niti jedan medij. Pričamo o pobačaju. Nije li to daleko gore od bilo kojeg oblika bolesti na ovom svijetu? I šta god došlo u bilo kojem obliku zaraze ili virusa, ovo je zaista najstrašnije, jer ovo je nastalo našom slobodnom voljom, oduzimanje 73 miliona života. Padre Pio tako jednoj ženi otkrio da je čak novi papa bio abortiran. Sad zamislite kakve sve znanstvenike, kakvi sve dobri ljudi koji su trebali pridonijeti čovječanstvu su nestali. Koliko dušama nikad nije pružena mogućnost da nešto naprave, da žive ovaj život. To samo još više znači za nas koliko je dragocjen ovaj život, da mi jesmo rođeni, da mi jesmo dobili pravo borbe na ovoj zemlji. Stoga zaista moramo biti svjesni da je ovo najgora, ne smijemo reći šta, ali znate vi od ičega. I zato smo to prikrili naslovom da vas privučemo i da privučemo vaše srce. Gledao sam govor Jamesa Njakala u kojem je taj veliki, dragi svećenik, ta simpatična duša govorila i skoro zaplakala kada je izneo taj podatak. I zaista vapio i rekao je: Bože, Bože, pomozi nam, pomozi nam. Rekao je: Bog je doneo uspostaviti mir na zemlji, red, ali nažalost Sotona je uveo nered. Nered i nemir na zemlji. Ljudi se danas gube. Sveti brak nestaje, povjerenje u crkvu nestaje, povjerenje u Boga nestaje. Sveti sakramenti nestaju. Mnogo je strašnih zločina i grijeha unutar i izvan crkve, unutar i izvan države. Zastrašujuće su činjenice koje on izne u tom govoru. Govor je na engleskom, tako da vi Hrvati i ostali koji sad razumiju ovaj jezik ne možete ni doći do tih podataka, jer vam neće nitko ni prevesti niti staviti njegov govor. No evo, u kratkim crtama potaknutom Duhom Svetim, odlučio sam snimiti ovaj video da ovo objavim svijetu, da objavim ne samo Zagrebu, Hrvatskoj, nego cijelom svijetu, gdje god da jeste vi koji razumijete ovaj jezik. Zar nije strašno da se ta brojka tako iznosi na svijet, preko YouTube kanala? Zar to ne bi trebalo biti u svim medijima? Zašto se onda čudimo što je nama loše? Koliko duša će danas nestati u onoj zemlji gdje se bore, gdje se dan danas sukob radi? Braćo i sestro, moramo moliti. Gospa nas 30 godina poziva u molitvi, a mi, nažalost, padamo. Ne možemo misliti da je nama najgore. Ne možemo misliti da smo baš mi ti koji su najnesretniji ili kojima je najgore, koji ništa nemaju, a svi ostali sretni. Uvijek ima nekog ispod nas kome je gore i teže. Stoga molimo, molimo, molimo za ovaj svijet, a onda će i nama s vremenom biti bolje. Evo, James Manjak, ali stvarno čovjek od Boga, čovjek sa stigmama i darovima Duha Svetoga, koji ozdravlja preko malenih ekrana brojne ljude, koji govori jako lijepo o Hrvatima, o Hrvatskoj, koji uvijek ima osmijeh na licu. Toliko toga daje za gospodina. Neumorno sebe troši, radi, daje za kraljevstvo Božje. Zaista sam osjetio kad mu je zatitrao glas, kada je skoro počeo plakati iznevši taj strašni podatak. To je podatak koji bi trebao zabrinuti sve nas. Gospodine, smiluj nam se, jer oduzimamo živote pravo onima kojima nemamo pravo oduzimati živote. Nemamo pravo oduzimati živote nikome, ali nažalost to činimo. I ovo sve što nam se danas događa, to su samo plodovi našeg načina života. Tvrdimo da smo vjernici, tvrdimo da idemo na mise, no po načinu života vidi se šta zapravo događa. James Manjakal javno priznaje, Sotona je okrenuo moral svijeta. Ne vlada više Boži zakon. Boži zakon je čistoća, mir, povjerenje, vjera unutar obitelji. No to je danas Sotona sve okrenuo, nepovjerenje, izdaju, prevare, rastave. Strašni su podaci koje je iznio vezano za rastave. Strašni su podaci koje je iznio vezane za ratove i sukobe i za abortuse. U molitvi vidi se da on vapi gospodinu da nam se smiluje, no ne može bez naše slobodne volje Bog ništa promijeniti. Stoga, braćo i sestro, molimo vas za promjenu. Molimo da prihvatite, kako je James Manjakal rekao, Isusa, da prihvatite vjeru, da molite za crkvu, da ne osuđujete,
Da, ima kukolja u crkvi, ima nažalost onih koji čine gnjusne stvari prema djeci, no moramo moliti, ne možemo drugačije, ne možemo drugačije, ne možemo zbog tog napuštati crkvu, imati nepovjerenje prema papi, svećenicima i kršćanskoj crkvi. Moramo i dalje vjerovati u našu katoličku crkvu, moramo se molitvom boriti da se to sve pročisti i da Bog zaista pročisti svoju crkvu i stavi vrijedne pastire koji će ljubiti narod svoj. Isto tako unutar politike, šta nam vrijedi stalo vrijeđati jedne druge? Da ni Mihajlo Arkanđel nije se usudio vrijeđati Sotoniju kada je bio s njim u raspravi. Stoga nemojmo njima dati ružne nadimke. Klonimo se epiteta i pridjeva i stavljamo u riječ molitvu, govoreći Bože obrati, spasi naš narod. Hajdemo više Hrvatska i Srbija zakopati ratne sjekire. Hajdemo više ljubiti se kao braća i sestre, kao jedno stado, jedna obitelj. Hajdemo unijeti mir, jer vi ste za mene svi braća i sestre. Ne zanima me prošlost, zanima me sadašnjost i budućnost. I to ne samo za vas, za sve naše zemlje, i susjedne i dalje. Molimo i za Ameriku da Bog pročisti tu zemlju, da ne provocira cijeli svijet i da ne izaziva još veće sukobe, nego da se umiri, umiri i da zaista počne govoriti o Kristu, o Isusu Kristu. Niste svjesni, ali vladajući tamo nisu trenutno ne u službi Boga. U službi Boga su ljudi poput Trumpa koji se trude, bore za svoj narod. Stoga molite da on sada pobjedi u novim izborima i da zasjedne na vlast. Kažem vam zaista da je to čovjek od Boga. I James Manjak ali isto tako govorio o Trumpu i to potvrdio. Stoga ako ćemo izabrati Sotonu, onda ćemo nažalost trpiti Sotonu. Ako ćemo izabrati Isusa, onda ćemo živati Isusa. Za hrvatski narod daj se probudi više. Odaberite Marina Miletića, stavite ga visoko na sve pozicije ljude poput njega, jer drugačije nećemo više moći. Po meni je on još zadnje svjetlo koje imamo, a hoćemo li ga uništavati zbog medija koji ga non stop napadaju, ili ćemo se moliti za tog čovjeka da ga Bog proslavi, uzvisi i da zasjedne tamo gdje će moći pomagati svima nama. Vidi se da se čovjek bori, vidi se da vrišti glasom i vidi se da trpi križeve i napade medija zbog privatnog života. Pustite privatnost, vidi se da ima srce u Bogu i vidi se da voli svoj narod i da pomaže svom narodu. Imate sad uskoro prilike da ga stavite na mjesto. Stavite ga sad na pravo mjesto ili trpite i dalje, a trpite otkad ste osnovani, draga moja Hrvatsko. Nemojmo se svađati lijevi i desni, ovaj onaj, ma pusti više sve to. Hajdemo namjerno sad više odabrati Božje odabranike, da budemo onda u Božjem milosrđu. Jer vidite, ovako živite od početka, a šta vam ima balavac od 30 godina ikom pametovat? Pa vidite i znate bolji sami se šta se događa u vladi, u sportu, u državi, u politici, u trgovinama. Osjetimo kad izađemo van, sve vidimo. Znamo točno tko radi, tko ne radi za Boga. Nećemo imenovat i nećemo pozivat naravno na nikakav sukob. Ovo pozivam na molitvu, na obraćenje i spasenja duša diljem svijeta. Da se srca probude i da sada napokon ljudi uvide tko je Božji, a tko nije. Izaberimo dakle Božje i služimo na taj način Bogu u molitvi i vjeri. Ovo su kao uvijek bili savjeti, stoga molite se Duhu Svetom za vodstvo i sve odluke koje radite. Božji Gospin blagoslov vam od srca želimo. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite, bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotnom imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama. U nastavku slijedi molitva predanja za sve vas koji želite otvoriti vrata Isusu Kristu,
danas i zauvijek. Dovoljno je srcem moliti. Poslušajte i ponovite u sebi. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagovor Gospe prati do vijeka. Amen. Isuse, od ovoga trena predajem ti svoj cijeli život i vječnost u tvoje ruke. Prihvaćam te kao svoga jedinoga Boga i molim te od sveg srca da mi pomogneš. Pomogni mi pronaći istinu i samo preko tebe da je pronađem. Unaprijed ti zahvaljujem što ćeš ostvariti ovu molitvu. Daj mi mudrosti da se pazim grijeha, Sotone i zlih ljudi. Molim te za darove Duha Svetoga. Da znam poslušati savjete, ali jedino po tvojoj volji da ih primijenim na svoj život. Od ovoga trena opraštam svima koji su me povrijedili. Opraštam sebi i opraštam Bogu ako sam se na njega ljutio. Odbacujem u potpunosti svu mržnju koju sam imao prema svima. Prihvaćam jedino ljubav Božju prema svetome zakonu koji nam je Isus u crkvi dao. Prihvaćam kršćanstvo. Unaprijed mi daj snage, moj Isuse, da prihvatim sve ljude, da nikoga ne osuđujem, da molim za papu i crkvu, da molim za sve radnike Božje svećenike i da idem u crkvu zbog Boga i svoje ljubavi prema Isusu. Daj mi snage da budem tvoj Isuse, djelima, a ne samo riječima. Sveta Majko Isusova, moli za mene, kao što si uvijek molila svoga sina za pomoć. Neka me tvoj plašt prekrije, molim te. Molim te, Isuse, da ova molitva bude ispunjena na način kako ti želiš. Daj mi da znam da nije dovoljno ovo pomolit sada da mogu raj, nego da moram živjeti svoju vjeru djelima i molitvom kako bih mogao u raj. Daj mi snage da od danas promijenim svoj život i da postanem nova osoba. Daj mi dar mudrosti da shvatim da jedino zbog tvoga velikoga djela i tvoje velike smrti ulazim u raj, a nipošto da to ne mogu zaslužiti svojim djelima. To je tvoj dar. Daj mi srce od mesa, moj presveti Isuse, od sada nadalje. Isus je moj jedini Bog i kralj. Dragi moj anđelu čuvaru, pomogni mojoj duši da ode u raj. Potakni moju savjest na pomirenje sa ljudima, Bogom. Ispovjedi, misom, pričesti na usta, po mogućnosti na koljena. I daj da budem gladan, za Biblijom i da imam Duha Svetoga da mi ju dobro objasni. Daj da pronađem dobre ljude, pobožne, koji će mi moći objasniti Bibliju. Daj da ne tjeram druge silom na vjeru, nego da po mojem primjeru dobroga života privučem što više ljudi. Da me nije sramota u društvu govoriti koliko mi Isus pomogao, koliko ga volim. Molim te, makni sve zlo od mene koje će me napasti, jer me Sotona ne želi vidjeti u raju. Makni od mene sve sumnje i kušnje koje primam u mislima. Daj mi snage, moj Isuse, i da kada djeluje, da me svi mrze, da tebe nema, da budem svjestan tvoje ljubavi i snage, da jedino ti mene nikada ne ostavljaš samoga. Daj mi tu svjesnost, da me čuvaš preko anđela i svoje ljubavi. Daj mi snage da prihvatim istinu, da jedino Isus Krist smisao života. Jedino je Krist ono što mene može učiniti zadovoljnim i sretnim. I On je moj jedini ulaz u raj. Daj mi snage da mogu dalje spoznati istinu i da ne dopusti da se hvatam svake krive riječi i greške koju pronalazim u drugim ljudima. Daj mi dar opraštanja. Hvala ti, jer sad znam da jedino slobodnom voljom mogu prihvatiti Boga. Daj mi dar da te ne koristim, Isuse, samo kad meni paše, da te ne koristim samo kad mi trebaš i da te ne krivim za sve zlo koje vidim.
Daj mi snage da ne budem sebičan. Daj mi dar da te ne pitam da mi sve objasniš, nego samo dar vjere, da ti vjerujem od sveg srca, sada i zauvijek. Amen.